Koga biramo na lokalnim izborima 2017. Na lokalnim izborima, koji se održavaju u nedjelju 21. svibnja, biračice i birači, s izuzetkom onih u gradu Zagrebu, dobit će najmanje 4 glasačka listića. Jedan za predstavnike u općinskom ili gradskom vijeću, jedan za predstavnike u županijskoj skupštini, jedan za gradonačelnika i njegove zamjenike, te jedan za župana i njegove zamjenike. U nekim općinama i gradovima održat će se i izbori za vijeća mjesnih odbora, pa će biračice i birači dobiti još jedan listić. A u nekim jedinicama, pripadnice i pripadnici nacionalnih manjina dobit će još jedan listić na kojemu mogu izabrati zamjenika načelnika, gradonačelnika ili župana iz svojih redova. U Zagrebu će biračice i birači također dobiti 4 listića. Jedan za predstavnike u gradskoj skupštini, jedan za gradonačelnika i njegove zamjenike, jedan za predstavnike u vijećima gradskih četvrti i jedan za predstavnike u vijeću mjesnih odbora.